Kriminalističkim istraživanjem je utvrđeno da je stariji i većem broju maloljetnih osoba s područja Dubrovnika i Cavtata u periodu od svibnja do studenog ove godine u više navrata prodavao marihuanu i halucinogene gljive. Čak je jednom maloljetniku nudio veću količinu marihuane i tražio od njega da pronađe osobe koje će u njegovo ime to dalje prodavati također maloljetnicima. Mlađa osumnjičena osoba, radi se o mladiću koji ima tek 16 godina, se sumnjiči da je u istom vremenskom razdoblju također na području Dubrovnika i Cavteta u najmanje 15 navrata maloljetnim osobama, dakle radi se o djeci koje imaju tek 15, 16 i 17 godina, prodavao marihuanu, ekstazi i amfetamine i isto tako im je davao na korištenje, što je također kažnjivo prema zakonu.